Dakle, koliko ja znam, mi smo sve juče pozvali koji su bili organizatori da se pridruže. Tako da, ja moram reći isto tako da to kako nisu pozvani mi nije jasno, ako smo jasno jučer rekli nekoliko puta da svi koji su bili organizatori prvog prosvjeda su pozvani i u organizaciju ovog. Da li je njih SDP direktno zvao ili nije, to ja ne mogu odgovoriti, jel? Ali ono što ja znam da smo svi mi drugi informirani o tome da se radi na organizaciji prosvjeda, da će biti 23.3. i da smo juče svi javno pozvali da se svi koji su bili priključe. To je nekako upućeno, s obzirom da SDP već rekao da nikako da možemo sa svima od centra na lijevo, osim sa demokratima, osim sa socijaldemokratima, onda upućeno da je kao ispada da zbog toga oni nisu ni zvani za taj prosvjed, odnosno da oni više nisu u ekipi zato što su jednoj političkoj stranci neprihvatljivi. Pa da, ali to je stvar SDP-a koju ja ne mogu komentirati, oni su druga stranka i ako oni imaju problem sa nečim, to moraju oni odgovarati. Vi znate koja je naša pozicija, naša pozicija je ista od 6. mjeseca prošle godine i cijelo vrijeme smo govorili isto bez obzira na pritiske. Mi smo rekli, dakle, kako izlazimo na izbore, rekli smo da ostavljamo mogućnost točkaste koalicije, jednako tako, pokazali smo sad i inicijativu oko toga, dali smo, dakle, dobili smo podršku našeg vijeća za to da se ide u pregovore sa SDP-om oko točkaste koalicije, njih smo o tome informirali, dakle, mi onako kako smo rekli u 6. mjesecu, kako smo govorili u 9. u 12. govorimo i sada i to točno po tom planu radimo, a ja druge stranke ne mogu komentirati. Ima